Put oslobođenja, put povjerenja. Mostar je danas i sutra centar regije. U ovim trenucima počinje i večera u organizaciji člana predsjedništva Dragana Čovića, a koje nazoče predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Hrvatske Andrej Plenković, premijer Bugarske Bojko Borisov, ali i brojni drugi dužnosnici iz Bosne i Hercegovine i regije. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović primio je danas u Mostaru Aleksandra Vučića, predsjednika Srbije. Nakon sastanka Vučić se zahvalio, kako je rekao, iskrenom prijatelju Čoviću na gostoprimstvu. Ja sam uvijek radostan kada sam u Mostaru i važno je da pokažem koliki značaj ima Mostar. Razgovarali smo naravno i o temama suradnje srpskog i hrvatskog naroda na ovim prostorima i uopće i naravno otvorim pitanjima o kojima u posljednje vrijeme pokušavamo mi u Bosni i Hercegovini pratiti ono što smo postavili kao jedan zajednički cilj, a to je riješiti ova otvorna pitanja između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine, ne samo granična pitanja, nego i mnoge druge stvari koje možemo zajednički napraviti, infrastrukturu, kako prometnu, energetsku. Ja očekujem da odnosi između Srba, Hrvata i Bošnjaka budu bolji, a ne lošiji u budućnosti. Što se Srbije tiče, Srbija će poštovati Bosnu i Hercegovinu kao što je to uvijek činila i mi ćemo dati sve od sebe da u miru i rekao bih dobrim odnosima gradimo što je moguće bolje ekonomije naših zemalja i da onako gledamo u budućnost. A nakon sastanka sa Vučićem, Čović se susreo i sa predsjednikom Crne Gore Filipom Vujanovićem te premijerom Bugarske Bojkom Borisovim. Konstatirati je da su oni zaista izvanredni, da su bez otvorenih pitanja, da imaju širok prostor saradnje. Danas smo razgovarali o toj saradnji u oblasti evropskih integracija. Mi smo potpisali memorandum o saradnji, formirao se odgovarajući zajednički odbor i mi smo spremni da učinimo sve naše iskustva da prenesemo i da ubrzamo evropski put Bosne i Hercegovine, znajući da je to ono što je interes ne samo Bosne i Hercegovine, nego i ukupnog regiona. A tijekom posjeta Mostaru, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zajedno sa predsjednikom Republike Srpske i vladikom Grigorijem obišao i Sabornu crkvu u Mostaru. Vladika je goste upoznao sa tijekom obnove Saborne crkve. Ovaj susret iskoristili su i kako bi na tradicionalan način međusobno čestitali Vaskrs. Smo srećni što smo ovdje mogli da sretnemo dvojicu predsjednika srpskog naroda iz Srbije i Republike Srpske. I to baš u Mostaru koji je, kao što sam bezbroj puta rekao, grad i Srba i niko nas ne može odavde istrgnuti kao i druge narode koji ovdje žive. Ovdje u Mostaru da kažem da ćemo, Republika Srbija do sada uložila 700.000 evra i da smo spremni i da će država Srbija uložiti još novca da ovaj velelepni saborni hram Svete Trojice za svija punim sjajem i ja sam siguran da će do 2020. bude završeno. Ja vjerujem da ćemo mi do 20. zajedno da to završimo. A razlog zašto? Ovdje najčešće sa nivoa BH i u federaciji imamo dosta obećanja koje nisu nikada realizovane u značajno manjem obimu, ali to ne smeta. Naravno, volio bi da vlada federacije značajnije pomogne izgradnju, kao što smo mi pomagali u Republici Srpskoj obnovu džamija i drugih objekata. Ali i bez toga, naravno, mi ne želimo da stojimo.